i slušamo pažljivo sve te tekstove koji će nas uvesti u ono što nas je Krista, što je Krista nas učinio. Večera se pjeva slava i slave na titlu sva zvona sve do subote večeri. Djeca će zvoniti da zavijevamo slavu i ono koji će svirati i pjevati slavu i onda ćemo umuknuti sa zvonjavom i dok god je Krista kafus, kako kažemo, dok god Krista ne uskrsne. Sve tu mi su namjenućeno za pokrinu na Jušu, već pokrajno se za svoje grijehe. I spovjedam se, Bogu sve moguće, i ja vam kažem, da sam griješio na mnogo, i nišću griješu jedan prosto, Crkvi, žrtvu, saveza i gozbu srbije, drugari,
Daj na istog dana crkvenoj ljubavi život, o Gospodu našem Isu Hristu, Sinu Tvome, Hristovom živi kralje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vijekova. Yeah.
čitanje prve poslanice svetog Pavla apostola Korinčanima. Braća, hvala Gospodina primih što vam predodoh. Gospodin Isus, one noći kad bijaše preda, uzeli ruku, zahvališi razlomi i reče, ovo je tijelo moje za vas, ovo činite meni na spomen. Tako i čašu po večeri govoreći, ova čaša novi je savez u mojoj krvi. Ovo činite kad god pijete meni na spomen. Doista, kad god jedete ovaj kruh i pijete čašu, smrt Gospodnju navješćujete dok on ne dođe. Riječ je Gospodnja. Vatrenoga promjene najsvjetljih dana naše
nedjelje, naše liturgijski slavljan. I kao što smo iz prvog čitanja vidjeli, čuli, Kristova posljedna večera se oslanja na židovski blagdan Paske ili prolaza kada se žrtvovao janje, čijom se krvlju mazala vrata, da s time obilježe sve one koje će Gospodin se čuvati u smrti. Dakle, krv janeća žrtva janeta je označavala one koji su, čiji su dovratnici vrata bili janećom krvlju poškopljeni, anđel zatvornik ne bi pobio prvorođence u toj kući, ne bi poštedio. I ta čudesni događaj izbavljenja židova slavio se svake godine 14. dana mjeseca Nisana, što bi otprilike bilo ono što mi sada slavimo, a to je prva muske slavno prvo nedelje nakon punog mjeseca u proljeće, u proljećnom ravnom dnevnici, dakle kada se sunce ponovo vraća, oni su imali sunčanu mjesečnu godinu i stari svijet je to jako dobro računao i znao je točno u koje zvijezde ulazi sunce, ovaj put sunce ulazi u zvijezde ovna, kada je puni mjesec, jer to on se rada, nisu oni imali kao mi danas kompjutere, kalendare, mobitele koji nam svaki čas kažu koji je dan i sad. Oni se ravnali jednim drugim ritmom. Ta večera je ponavljena, imala je posebno značenje ta večera koju je Isus slavio sa svojim učenicima, taj njihov prelaz toga dana kada se slavila Paska 14. dana u mjesecu Nisanu. Da više nije bio, naravno, Paska jajac, a iznenađenje bilo više nema jajaca, nema krvi od jajaca. Ona ne može taj svijet više spašavati kao nekada. Sada je sam Isus ono janje koje je žrtvovano. Zato govorimo janjac Božji koji se žrtvuje za nas i će predan sutradan nakon teških borbi, nakon slave, teških borbi bit će predan, bit će žrtvovan. Ta snažna činjenica na toj večeri koja se zove posljednja večera ili tajna večera, jer ona značava najdublju tajnu naše vjere. Uvijek kažem tajna vjere, a o čemu je ta tajna? Šta se tu dogodilo? To je nešto što i daleko da dilazi oslobođenje izraelskog iz Egipta, a to je ono što ćemo u hvalospjevu subotu čuti. Da roba okupiš sina se predao, dakle da grešnika čovjeka spasiš, Isus je umro. Tu dolazi ta tajna Euharistije koju je Isus nakon što je oprao noge svojim učenicima, nakon što je rekao je tijelo moje, kao ima je jasan njih s vama, ovo ponavljajte, činite meni na spomen, uvijek da sam s vama, da nikad ne odem i kad odem. To je za nas, mi smo slavili posljednju večeras, slavim s Isusom, zajedniši s Isusom, slavne tajne naše vjere koja po kojoj nas svi Isus uči da idemo njegovom primjerom, da shvatimo važnost Euharistije kao čina svete mise i da nije dovoljno što se naši vjernici danas često zadovolje i saslušamo vrlo često našim ispovjedima. Kaže, ja volim doma, a ne gdje u crkvu, ali uvijek ja molim. A to ne može zamijeniti, kao što znamo, zajedničko slavlje. Nijedna molitva, to je god ona bila,
ne može zamijeniti Svetu misu. Ni zbog misterija i tajne koja se događa, ali isto tako i zajedništvo koje ono čini, jer nas zajedništvo ujedinjuje i trebalo bi nas više ujedinjavati. Osobiti primjer, Isus je pokazao kad je učenicima oprao noge i rekao ovako i vi činite, da bi ta Hristova ljubav, to zajedništvo, ta trajna ljubav prisutnost, braće i sestre, treba od nas odavljati novo dušje, osobno i zajedničko. Budu na atmosferu koju stvaramo u našim društvima, u našim zajednicima, ali i našim dušama, u našim međusobnim odnosima, kada smo često stvarno nepravedni jedni prema drugima, kada jednim drugima ne želimo služiti, kad truljemo svijet oko nas, kada nemamo povjerenja i sve svako nam je kriv, a biti sami sa njim uvijek prvi krivci. I uvijek možemo u sebi prepoznati krivca i bit će nam lakše. Bit će nam u tom smislu spasonosnije kad otkrijemo prave razloge našeg nezadovoljstva, naše agresije, naših padova, naše grešnosti, da to niko drugi nije krivac nego ti i ja koji nismo povjerovali Gospodinu dovoljno, koji nismo spremni ići nositi svoje križe, kao što nam je on pokazao. Stoga, euharistijska, ta posljedna večera i žrtva na križu jesu jedan tisnički u biti. I povezuje upravo ta žrtva koju su učinio svoje tijelo i krv, dajući pričest svojim učenicima i koja će sutradan na Veliki petak se pokazati u svojoj snazi, žrtvujući se na križu, da bude dodirno dno, sišao nad pakla, sišao nad ljudsku vjeru, sišao u ljudsku grešnju, sišao sve ono što nas ništi, da sve to nekako podigne, da sve to obnovi, da sve to pokrene. Evo, želim smo da i kroz naše ispovijedi, kroz naše molitve dane, se u nama isto tako preokreni nešto tamo gdje škripi, a vjerujem, manje više slabije škripi, negdje više, negdje manje, ali rijetko da netko bi mogo reći, evo baš, meni je sve ide u polovinu, u mene je sve najbolje i najbolji imaju šta na sebi raditi. Kamo li ljudi koji su pali, koji su klonuli, koji su očajili, koji su napušteni sami, zato večeras posebnu našu molitvu ćemo tim bolestima, napuštenima, koji su vezani za vjerujete. I takvih ima jako puno. Takvima zaista da oni budu dio naših večeras posebnih molitava i posebne želje da mi, evo, i njih uključimo u naše zajedništvo, u zajedništvo Kristove otkupiteljske žrtve. Neka je dakle ovo, mislim, slave nas povede u tu vernu tajnu naše vjere, u tajnu Kristova patnje, u tajnu Kristova žrtve umiranja, ali i u tajnu njegova uskrsnuća. Amen. Okupljeni oko Kristova stola, dotaj se Euharistije, pomozi njemu je ljubav uputim na nebeskom Otcu svoje molitve, govoreći, obnovi nama ljubav svoju, Gospodine, obnovi nama ljubav svoju, Gospodine.
svojoj crkvi koja te slavi u tajstvu Eucharistije, pomozi da bude sakramen zajedništva među ljudima i očin znak tvoje prisutnosti u svijetu, molim te. Svoja crkva, Gospodine, darovao si dar svećeništva popu našega Franju, sve biskupe i svećenike, obnovio svjetosti života i služenju na koje si ti pozvao, molim te. Svima nama, Gospodine, daruj svjetlo Duha Svetoga, da spoznamo neizmjernu ljubav koju si nam u Kristu iskazao, te uvijek budemo spremni služiti drugima i tako graditi Tvoje kraljevstvo. Molimo Te. Operi nas, Gospodine, od svakoga opiranja Tvoje ljubavi. Oslobodi nas od robova na svijetu i pomozi da ovaj budemo u potpunosti predani putu na koju nas zoveš. Molimo Te. Tvoje sinu pouzdanje u Tebe i predanje na Tvoju volju pobjedio moć svijeta. Nadahni nas da kroz poslu Tvoje volji preobražavamo svijet u kojem živimo. Molim Te. Nebeski Oče, sliši naše molitve, čuvaj nam od ljepotu i da sebičnost ljubavi, koji si nam očitovao u predanju svoga Sina i Deda vjerom, koja je ljubav i djelotvorna, pružamo svjedočanstvo od Tvoga spasa na svakom čovjeku, o Kristu Gospodinu našem. Oh,
da li ste pa slučajno do zavrata prinosi ti služaj u njenu. Stoga te srema mnogo gospodina, podosio se ti listu duhom do sveta redara, koje ti nosim za žetvi prinos, da postanu tijelo i krvi tvoga sina gospodina našeg Isusa Hrista, koji nam je poverio slaviti i pobao taj strah. Ove noći kada je predao onu zemlju, tebi zahvalu, tebi blagoslovi, razvani ih ruke dalje učenicima svojim govoreći. Usjednite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje se sve za vas prijeti. Isto tako pošto večeraš od zemlja, što je zahvalu tebe blagoslovi i dalje učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, a ovo je kalež moje krvi, mnoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na opuštenje grijeha. A ovo učinite u nebi na spomenu. Tajna vjere.
svjetne reda, čekajući blaženu nam, dolazak spasitelja našeg Isusa Krista. Gospodine Isuse Hriste, ti se rekao se i blagoslovi nam, milosrdna, milosrdna daj, molim da je našim vjernim dobro sve crkve, da li mi je Isu kako je volja tvoja, mi živiš i hraniš u vjeku vjeku. Amen. Mir Gospodin je vas do sva. Prosim da je drugima je dužemo vidi. Yeah.
Pomolimo se, Sinovići Bože, ovdje nas na zemlji hrebiš i rečeno svoga Sina, daj nam uživati mi Bogi na čovjeku, po Kristu, Gospodinu našemu.
Hvala.